Da li je po vama ovo likovni rad što stoji za mene? Vjerojatno većina vas ne zna odgovor na ovo pitanje, ima veliku tremu. Što nije ni bitno, jer obično ljudi se rastaju od nekog likovnog obrazovanja negdje u doba osnovne srednje škole. Ja sam slikar i moji likovni radovi ne izgledaju ovako. Ja sam se u svom likovnom izrazu uvijek trudio da promatrač kada se nađe ispred moje slike, jednostavno ne može reći, to mogu i ja, da ta slika bude nešto posebno, jedinstveno, da bude stvorena neka nova vrijednost. Kao likovni umjetnik sam sticao puno iskustava kroz svoj rad, normalno, dugo godina se bavim sa slikarstvom, no međutim bavio sam se i sa raznim vidovima umjetnosti, a to je kiparstvo, izrada mozaika, kratkometražnih filmova, ilustracija, slikovnica za djecu. I kroz taj neki svoj umjetnički put išao sam sam van nekih institucija, van nekih formalnih udruženja. I kod mene je bio uvijek je bila izražena ta želja za učenjem, za novim, i to znanje sam upijao na sve moguće načine kako sam znao, kako sam umio. Postavio bi još jedno pitanje na koje ćemo pokušati dati odgovor pri kraju mog izlaganja, to je da, jako utopistički zvuči, možemo li pomoću umjetnosti mijenjati svijet? Nakon određenih godina, znači nakon te određene akumulacije znanja, došlo je do nekih činjenica u ovom životu kada se javila potreba, odnosno ideja za vođenjem likovnih radionica. Kada govorim o nastanku ideje, uvijek volim istaknuti svog prijatelja iz Poreča, jednog ribara koji je kasnije kod mene polazi u likovnu radionicu, još uvijek polazi, koji me onako uvijek u mojom ateljevu tacao kao daj, pokaži nam malo kako se to radi, daj neke mote nam, daj tako neku ideju. Ja sam rekao, gledaj, skupite vas pet ćemo nešto dogovoriti, ćemo ići naprijed i ćemo zajedno nešto raditi. Jedan daljnji razlog je ova fotografija koja vidite iza mene, to su znači naš dualizam Istre, ljeti i zimi. Zime su jako duge u Istri, baš što sam to govorim iz osobne perspektive. Duge su, nisu hladne, ali su puste, kao ova ulica u Poreču, dok su ljeta izuzetno zakrcena, izuzetno stresna, i sama ta činjenica od te dve stvari je stresna za nas. Htio sam skratiti zimu, htio sam zimu učiniti ljepšom, da zima u Istri postane zanimljivija. Nakon prvog tog nekog, da, i treći razlog je normalno što sam bio naveo da se u meni nakupila ta određena količina znanja koju sam želio podijeliti. I nakon tog nekog inicijalnog neke objave o otvaranju likovnih radionica, ja sam očekivao da će mi se javiti par umirovljenika, da će to biti jedno onako intimno druženje, međutim, dogodilo se baš suprotno. Ja sam se našao ispred skoro 40 ljudi koji su bili željni učiti umjetnost, odnosno družiti se uz umjetnost. Ja sam se našao u panici, otprilike kao i sad, kako ubiti ljudima umjetnost, odnosno nešto što ja jako volim, prenijeti na jasan i jednostavan način. Kako da to ljudi rade zajedno sa mnom, kako ih izolirati od eventualnog mog utjecaja kao umjetnika, što je čest slučaj na akademijama, da obično profesor toliko zrači na tebe da postaneš radioaktivan na njegov način. Jednostavno sam sjetio sebe kao klinca, kao tineđera, koliko je sad moja kćer. Rekao sam sam sebi, kad sam bio mlad, kad sam bio mal, rekao sam kako crtati, kako slikati, šta je kist, kako impregnirati jedno platno. I na temelju tih pitanja koja sam ja sebi davao tada odgovor, ja sam stvorio jedan program koji se u velikoj mjeri referirao na programe umjetničkih škola akademija, ali sam ga ipak nekako ublažio na jedan jednostavan i lako prihvatljiv način. Dakle, nakon odaziva tih osoba, nakon formiranja programa, volio bih vam nešto reći o osobama koje su se javile na taj poziv. Radilo se o, ja bih istaknuo, vidjet ćete ih u toku prezentacije, radilo se o vatrogascima, ekonomistima, knjigovođama, bankarima, budućim studentima povijesti umjetnosti, budućim studentima likovnih umjetnosti. Dakle, najšarolikiji mogući spektar ljudi i zanimanja koji su jednim manjim dijelom bili umjetnici hobisti, znači oni koji iz svojih nekih osobnih ljubavi to rade i provode vrijeme uz umjetnost. Nadalje, dob je bila od 17 do 74 godine, ako se ne varam. Bilo je većinom ljudi iz Istre, i specifično za moju radionicu je u biti da ja sam se fokusirao na Poreč, međutim, mi sad imamo polaznike iz Buzeta, Umaga, Novigrada, znači ljudi dolaze do mog ateljeja i rade zajedno sa mnom, a ako smijem reći, i naši neki novi sugrađani, kao što je tu bila Ekaterina, znači imamo i Rusa, imamo Gruzijaca, Ukrajinaca, Nizozemaca koji su sada tu s nama, bilo bi dobro da dobijem kojeg Irca,
ako je tu. Šalim se. I ovoga, nakon što smo se okupili i definirali program, mi smo odlučili krenuti sa radom. Radilo se po principu crtanja, znači prvo smo krenuli kao jedna klasična škola sa crtanjem, da bi u kasnim radu prešli na slikanje i to ćete vidjeti u prezentaciji dalje kako je išlo. Evo ovdje imamo jedan konkretan primjer. Nakon 3 sata crtanja, sad ja ne znam, ova lijeva slika, crtež, je kako je gospođa ta koja je tu počela crtati i ovo je nakon završena 3 sata, rezultat je više nego očigledan, odnosno uspjeh. Krenuću dalje sa tim prezentacijom radova, znači radili smo figuru ljudsku, radili smo kroz razne tehnike, odugljena lavinarnog tuša, sada vas ne gnjavim. Prešli smo veselo, što vidite iz ovoga prvoga lijevoga, na portret, odnosno na crtanje glave koje smo radili po Gibsonom modelu. Ovdje već vidite neke uspjelije radove. Ja volim uvijek ovako napomenuti da ovo se, napominjem još jedan put, ovo se ne radi o nikakvoj prezentaciji umjetničke škole. Ovo su ljudi koji neki od njih nikada nisu uzeli kistu ruke. Postavilo se pitanje, a to je Rade kriv, pitao je kako. Ja sam se malo našao onako u čudu, kako. Pa unutar likovne radionice mi radimo po principu pokušaja i pogreške. Znači, nacrtaj mi glavu. Čovjek doslovce nacrta jedan krug, dvije točke, smajlić i to je to. Ja mu na temelju toga dajem korekciju. On na temelju korekcije crta i tako idemo čitavim nizom jednim malih kontinuiranih uspjeha stvarati samopouzdanje, stvarati neku novu vrijednost. To je kako. Nadalje krenuli smo crtati prostornu kompoziciju, odnosno mrtvu prirodu. Evo ovdje imam jednu veterinarsku tehničarku koja je sad u Švicarskoj. Družili smo se sa najboljim modelom na svijetu, najjeftinijim, najmanje priča, najmanje smrda, to je naša šaka koja je obrađivana na razne načine. I teška srca sam polaznike uveo u crtanje figure. Zašto teška srca? Zato što je izuzetno zahtjevno i teško nacrtati ovakvu jednu figuru. Ako pogledate, recimo, ovo je najljeviji model. Ja mislim da je to jedna naša kolegica iz šire okolice Poreča koja se bavi turizmom. Ovdje imamo primjere gdje smo crtali, odnosno slikali figuru. Zatim smo se bavili i animalizmom, znači prikazom životinja u likovnim umjetnostima, da bi prešli na boju. Znači, kada smo radili sa bojom, radili smo akrilnim bojama, kasnije smo radili sa uljem, onda smo radili prvo tonski, znači to vam je crno i bijelo, jer crna i bijela vam nisu boje. Onda smo radili sa bojama, plavom, žutom, crvenom. Radili smo razne motive mrtve prirode. Srednja ruka pripada jednoj ekonomistici. Kada smo dotakli boju, situacija se u radionici onako nekako promijenila. Meni je postalo lakše, više smo se upoznali. Nastao je jedan mir u radionici. Ljudi su se više otvorili. I onda sam nekako iz razgovora saznao više o tim ljudima koji su kod mene. Neka sam poznao, neke zaista nikad nisam prije vidio. I ljudi su mi rekli da su došli u radionicu iz teških osobnih situacija, iz teških osobnih tragedija. Došli su na neki način tražiti mir. Mi ovdje na ovoj fotografiji tražimo mir na obali u Poreču, Bicalu, crtači grad, slikači grad u kojem živimo. To je jedno iskustvo u biti koje u programu nisam predvidio i koje me ovako dan danas nikad ne mogu biti ravnodušan prema tome. Pejzaž smo obradili na razne tehnike, razne boje, načine, forme. Radili smo u ateljevu, radili smo u prirodi po promatranju. Radili smo imaginarne pejzaže, ruka je od naše Kristine, veterinarke. Ponovo smo se vratili štafilanom slikarstvu u atelje, radili smo slike po Gibsonom modelu glave. U biti pripremao sam polaznike za ono što je čest slučaj, odnosno ne može se isključiti iz povijesti umjetnosti, pregleda povijesti umjetnosti, a to je portretiranje. Ovdje vidimo našeg inženjera građevine, mislim da nemam naočale, kojega je portretirao njegov kolega, mislim više nego uspješno, nema se što reći. Naša gospođa Kristina, koja je portretirana i naša Bojana. I čak su se odvažili raditi i autoportret. Nadalje što bih želio istaknuti vezano za likovnu radionicu je to da ja svoje polaznike guram stalno da eksperimentiraju, da isprobavaju nove stvari. Eksperiment nam pomaže da stvorimo novu vrijednost, da unutar likovne umjetnosti proširimo si horizont, da kroz razne vježbe budemo još bolji i još jači. Probali smo grafiku, probali smo modelirati u glini, nije mi se svidlo. Vratili smo se ljubavi, mojoj ljubavi, nekoj
iz davnih dana, to je akvarel, jer ja potičem iz grada gdje je akvarel jako štovan dan danas i ovdje vidimo te vježbe sa akvarelom. Dolazimo pred sam kraj radionice. Znači, radionice su dijeljene su na ove početne grupe i na završne grupe, odnosno napredne grupe. Te početne grupe obično završavaju ciklus radionica sa analizom jednog umjetničkog dijela starog majstora. Ovdje vidite Klimta, Karavađa, ne vidite njih, nego vidite replike njihovih radova i Rembrandta, gdje oni kroz pristup, određeni umjetnički pristup, uče opet nove stvari, dobivaju informacije kako je neki slikar radio, koji su njegovi bili neke težnje, načini slikanja itd. Ovdje imamo našeg vatrogasca koji nas čuva po ljeti od ovih silnih požara, koji je se družio s Karavađom, i zubar koji se igrao Van Gogha. Znači, ono što karakterizira likovnu radionicu, što u biti je jedan dio koji je jako bitan, a to je da smo napravili rad koji je samostalno likovni rad. Znači, autorski rad sa potpisom, gdje imamo priliku vidjeti ove ribe koje pripadaju onom ribaru s početka, koji me taca zovu likovnu radionicu. Ja ću vam sad pokazati ovako jedan niz od likovnih radova koji su izašli kao autorski radovi. Srednji rad je rad današnje studentice povijesti umjetnosti, naša trgovkinja iz Poreča. I da vas sad ne zamaram s tim zanimanjima, idemo dalje. Ovo su radovi tih takozvanih početnika. Rekli bi ljudi, pa više mi djeluju oni kao početnici nego ovi. Međutim, ovdje smo razvijali još uvijek sigurnost, učili smo od starih majstora da bi kasnije to znanje mogli steći na ovim drugim radovima. I kao kruna svega organizirali smo izložbe u Poreču i u široj okolici. Izložbe su bile dobro popunjene, tu prije svega mislim na desnu fotografiju. Znači, polaznici su doživjeli to zadovoljstvo, odnosno tu tlaku i muku javnoga suda. Znači, izložili su slike, trebali su se nositi s tim, tu ih nisam baš previše učio. Sam se rekao da i kad to čeka. Dakle, ovdje dok gledamo te završne radove, ja bih htio reći da, ovako nekako zaključiti, da onom pitanju bih se htio vratiti sa početka, možemo li pomoć umjetnosti mijenjati svijet? Pa znate šta, ako nismo megalomani, ako smo neki skromni ljudi, živimo u svojim sredinama i dijelimo na svoju sredinu da se sredina mijenja, ja mislim da je ovo promjena, mislim da smo si skratili zimu, stvorili smo nove vrijednosti, naučili smo nove vještine i znanja, družili smo se i veličinu vremena smo bili nasmijani. To je to. Hvala.